predstavnici islamske vjerske zajednice i svi ostali prisutni. Sve vas salamimo i pozdravljamo. Ovo su dani kada obilježavamo dan naše mjesne zajednice, delegacije vijeća mjesne zajednice, koordinacije boračkih udruženja u Kalesiji i građana danas su posjetile spomen obilježja poginulim pripadnicima Armije Republike Bosne i Hercegovine i šehidima, gdje su položili cvijeće i odali dužnu počast. Pozivam vas da učenje Fatihe i na drugi prikladan način odamo dužnu počast istini. Ovo je prilika da se ukaže na ono što je urađeno u proteklom periodu u našoj mjesnoj zajednici. Duga je lista realizovanih projekata i oni čija se realizacija očekuje. Pozivam predsjednika vijeća mjesne zajednice Tojišći, Muju Kadića, da nam se vrati. Tojišića, poštovani pomoćniče načelniče opštine Kalesije, predsjedavajući opštinskog vijeća, ratni komandanti porodice šehida i poginulih boraca, ratni vojni invalidi, demobilizirani borci i predstavnici islamske zajednice i ostali prisutni, sve vas srdačno selamim pozdravljam. Građani Tojišića i ja lično smo ponosni što smo izabrali dan mjesne zajednice, bude dan kad je formiran prvi samostalni bataljon. To je bio jedna od prvih organizovanih jedinica koja je stala u odbranu Bosni i Hercegovine, što će kasnije pokazati kao jedan od ključnih faktora u odbrani i oslobađanju opštine Kalesije. Drago mi je što možda i po prvi put prisustvuju učenici osnovne škole Tošići, te imaju priliku da i samim prisustvom saznaju nešto više o našim poginulim borcima koji su izgubili svoje mlade živote u odbrani domovine. Zbog toga se iskreno zahvaljujem direktorici osnovne škole Tešći, nadam se da će ovo biti u buduće ustaljena praksa. U ovom priliku želim da se zahvalim predstavnicima kulturno-umoškog društva Visar Tošići i kulturno-umoškog društva 14. maj Tošići. Nadam se da će pomoćnik načelnika reći nešto više u plan investiranja ove godine u mjesnoj zajednici Tošići, te stoga ne želim da ja odezvam njegovo vrijeme, a naravno i vama. Pozivam mjesnog imama Efendiju Sulejmana Begovića da nam se obrati. Poštovani prisutni, koristim ovu priliku da sve vas u ime džemata Tojišići poselamim i pozdravim, te da sve nas pozovem na zajedničko učenje Fatihe onima zbog kojih smo mi danas u miru i u svojoj domovini sa svojim porodicama. Također naša obaveza je da ih se sjećamo i da prenosimo njihovu žrtvu i da tome učimo naše mlađe generacije. U to ime ridajem Ilahi al-Fatih. Pričati mlađim naraštajima šta se zaista dešavalo. Učiti ih pravim vrijednostima, sjećanju i nezaboravu. Bosna i Hercegovina imala svoje vitezove, svoje miljene koji su stali na put agresoru, nanosili mu velike gubitke, a poštujući istovremeno u toj borbi Ženevsku i sve druge konvencije o ljudskim pravima. Bili smo ponosna armija bez počinjenih zločina, masovnih grobnica, logora. Ovo su dani kada proslavljamo i godišnjicu formiranja prvog samostalnog bataljona u Tojišićima. Jedinice u kojoj smo se mnogi od nas započeli svoj oslobodilački put. U tom periodu agresije, odbrane i herojstva, govorit će jedan od komandanata prvog samostalnog bataljona, Šemsudin Nasupović. Salamu alaikum, koji god kaže da je jednostavno izaći pred masu i govoriti, vara se neka pokuša pa neka izađe, koliko god je spreman stajati pred većim brojem ljudi kad dođemo u ovakvu situaciju na obilježavanje ovakvog datuma iz naše historije, kao što reče uvodničar, iz historije koja je ponosna za sve nas, posebno za pripadnike Armije Republike Bosne i Hercegovine.
Čast mi je zadovoljstvo što sam danas ovdje, što sam pozvan, ali iako nekad prođe da ne budem pozvan, ja se rado odazovim 14. maju, odnosno datumu, kada se obilježava dan mjesne zajednice i dan formiranja prvog samostalnog bataljona Tolišići. Iskreno i selam upućujem prije svega užim članovima porodica naše braće, naših šehida, njihovih roditelja i njihovoj djeci. Maksimum selam preživjelim saborcima koji su danas ovdje, ali i onima koji danas nisu prisutni s nama. Našoj djeci i omladini želim puno zdravlja, puno osmijeha na licu, bezbrižan život, da svoju sreću i nafaku traže u našoj jednoj i jedinoj Bosni i Hercegovini, da se bore i izbore za svoj status u društvu. A ovdje, na ovaj veliki dan, su i najbliskiji saradnici našeg načelnika. U to ime obratit će nam se sekretar organa uprave, gospodin Mujo Tosunbegović. Poštovani građani mjesne zajednice Tolišići, koji ste danas ovdje i oni koji ste spriječeni, koji ste kod svojih kuća, želim vas posalamiti i pozdraviti općinskog načelnika gospodina Selada Čanića i u svoje lično ime. Želim vam čestitati dan mjesne zajednice Tolišići i kazat ću nekoliko rečenica zašto je mjesna zajednica Tolišići važna 92. važna 2023. godine. Svi ste, većina vas je doci u tom nekom vremenu, u prošlosti 92. da Tolišići su bili važni sjedište izvršne vlasti, zakonodavne i sjedište gdje su ljudi tražili spas svojih života. Vi ste bili dobri domaćini, primili ste te ljude, spasili njihove živote onoliko koliko ste mogli, ali evo, prošlo je mnogo godina iza toga, danas smo ovdje kad Tolišići izgledaju mnogo ljepše. I treba još ljepše da izgledaju, ali izgledat će, samo ću vam u dvije rečenice kazat, kad općinski načelnik završi, ako Bog da možda iduće godine do dana, vaše mjesne zajednice, projekte koji će Tolišići učiniti ljepšim i sredinom gdje će ljudi da bolje žive. 100 metara iza nas desno ovdje je moderni dom zdravlja, ambulanta Tolišići. Mogu kazati dom zdravlja zato što svojim gabaritima, svojim projektom će tako da izgleda. Ostalo je još jedan mali dio posla u smislu krova, unutrašnjeg uređenja, svjedoci ste da to ide u dobrom pravcu. U ovoj godini je planirano i to da se uradi negdje oko 300.000 maraka planirano u budžetu. Ono da niste zaboravljeni, ovih dana počet će raditi na značajnom vašem projektu, vašem starim Tolišićima, mislim Kovačevićima gore. Klizište koje pravi probleme ljudima od 2014. godine. Ali evo načelnik sa svojim saradnicima, svojim službama, obezbeđeno sredstva i ovih dana to će početi da radi. Ono što je još važnije od toga je problem koji vi imate dugi niz godina, a to je uređenje korita rijeke Gribalje. Od Žutog mosta izvodno dole pored pijace, potpisan je ugovor izvođač radova, izveden i ovih dana čekali smo lijepo vrijeme. Evo dan mjesne zajednice vaše je donio, evo i dolazi lijepo vrijeme i ovih dana počet ćemo sa izvođenjem radova. Ova investicija o kojoj govorim, uređenje korita i griba je blizu milijun maraka. Blizu milijun maraka. Tako da operativno sad radimo u Tolišićima ova tri značajna projekta koji su negdje iznad milijun 500 kornetovi maraka. Tako da Tolišići izgledaju ljepše, ali će izgledati još bolje kad realizujemo ove projekte, zahvaljujući općinskom načelniku, gospodinu Sejadu Đakiću, vašem rukovodstvu mjesne zajednice, vašim vijećnicima iz vijeća mjesne zajednice, vašim vijećnicima u općinskom vijeću Kalesija koji se bore svake godine da u budžet uđu određeni projekti koji su važni za građane Tolišića. Naravno da ne spominje sportski život, mladi, kulturno-umjetnička društva. Ja sam često s vama ovdje. Vi to znate, mi se družimo vrlo često, ali svake godine i svaka manifestacija koju pravite je bolja, evo i danas je dokaz tome.
kulturu, sport, nismo zaboravili općinski načelnik u jednom trenutku. Školstvo je obraz u nadležnosti kantonalnog ministarstva, ali vaša škola, vaša direktorica i prethodni direktor i sadašnja direktorica, sve što su tražili, to načelnik odobrio i implementirali smo da stvorimo bolje uslove za djecu, za našu djecu koja idu u ovu društvu. Ja vam neću mnogo oduzimati vremena, ovo sam samo kazao da vas podsjetim da ste važni i da ćete ostati važni u razvoju općine Kalesije, jer to zaslužujete. U ime općinskog načelnika, svoje ime, čestitam vam dan mjesne zajednici, da mi budete zdravi i živi. Uz obavezu da ove salame i čestitke prenesete svojim članovima porodice koji su u Tojićima i koji su negdje u dijaspori, ali vjerujem da će čuti ove poruke. Hvala vam, zdravi i živi bilo. Hvala također, gospodine Samehoviću. Ja se, kao i većina vas, iskreno nadam da ćemo već naredne godine uživati u nekim od ovih rezultata o kojima smo danas.